sveti Ante, moli za nas, sada i na smrtni čas. Sveti Ante, moli za nas, sada i na smrtni čas. Nevolja nas teška tišti, utjehe nam s neba daj, oproštenje svim nam išti i nebeski sjaj i raj. Sveti Ante, moli za nas, sada i na smrtni čas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Započinjemo peti vazmani utorak, gdje na peti utorak svetom Anti molimo: vjera je jamstvo za ono čemu se nadamo, dokaz za stvarnost koje ne vidimo. Bez vjere nemoguće je ugoditi Bogu, jer onaj koji mu želi pristupiti mora vjerovati da Bog postoji i da nagrađuje one koji ga traže. Uprimo pogled u zajedničku vjeru u Isusa, koji umjesto određene mu radosti podnese križ za nemareći za sramotu, te otada sjedi s desna prijestolja Bogu promatrajući pomno onoga koji je od grijeha podnio takvo protivljenje protiv samoga sebe, da ne sustanemo i ne klonemo duhom. Vjera je iz dijela svetog Ante glavna krepost. I tko ne vjeruje, sliči onim Židovima koji u pustinji urotiše se protiv Mojsija. Bez Mojsijeva vodstva ne ulazi se u obećanu zemlju, to jest bez vjere ne ulazi se u Božje kraljevstvo. Ona je život duše. Kršćanin je onaj koji prosvjetljen vjerom svaća Božje tajne i ustima ih ispovjeda. Prava je vjera ona koja sjedinjuje se s ljubavlju za kršćanima, i vjerovati u Boga ne znači samo vjerovati da Bog postoji, niti samo da je On istiniti, već iznad svega znači Božja ljubav, Boga ljubiti, Bogu se preporučiti, Bogom se sjediniti i poistovjetiti se s Bogom. Pomolimo se. Gospodine, zahvaljujemo ti za dar vjere. Podaj nam milost da ona u nama uvijek raste i da se uvijek sve više temelji na tvojoj riječi, kako bi svoj život usmjerili k tebi, donositi plod dobrih djela po Kristu Gospodinu našemu. Ak čudesa tražiš gle, smrti budja nevolje, vragi guba bjegaju, zdrave bolesnici, more lance uzniču, buda stvari propale. Mole i dobivaju mladi pa i stari, iščezava pogibel, prestaju i potrebe.
neka kaže tko to zna, pa i padovanci, more lanci uzviču, kuda stvari propale, mole i dobivaju, mladi pa i stari. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. More lanci uzmiču, kuda stvari propale, mole i dobivaju, mladi pa i stari. Moli za nas, sveti Ante, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Zavjetni spomen svetog Ante, tvojega Bože priznavatelja i naučitelja, neka rasvijetli svekoliku crkvu, da vas da bude zaštićena duhovnim pomoći i zavrijedi uživati vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pomolimo se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine, jedinorođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjedi s desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Kriste, sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Amen. Bože, ti si vazmenim otajstvom dao ljudima našoj slabosti, prati nas uvijek svojom milošću i uvedi u savršenu slobodu, da u nebu uživamo radost kojom je predokus uskrsno slavlje po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i Kralju jedinstvo Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Čitanje dijela apostolskih. Na dan pedesetnice govaraše Petar Židovima: pouzdano dakle neka znade sav dom Izraelov da je toga Isusa, koga vi razapeste, Bog učinio Gospodinom i Kristom. Kad su to čuli, duboko potreseni, rekoše Petru i drugim apostolima: što nam je činiti, braćo? Petar im se obrati: obratite se, svatko od vas neka se krsti u ime Krista, da vam se oproste grijesi i primit ćete dar Duha Svetoga. Da za vas je ovo obećanje i za vašu djecu i za sve one iz daleka koje pozove Gospodin Bog naš. I mnogim drugim riječima svjedočio i hrabrio ih: spasite se od naraštaja ovog opakog. I oni prigliše riječ njegovu i krstiše se, te im se onaj dan pridruži oko 3000 duša. Riječ Gospodnja. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Prava je riječ Gospodnja, jedno su sva djela njegova. On ljubi pravdu i pravo, puna je zemlja dobrote Gospodnje. Puna je zemlja dobrote
Evo ako je Gospodnje dan onima koji ga se boje, nad onima koji suzdaju milost njegovu, da im od smrti život spasi, da ih hrani u danima gladi. Naša se duša, Gospodnu, nada, on je pomoć i zaštita naša. Neka dobrota Tvoja, Gospodne, bude nad nama, kao što se u Te uzdamo. Puna je zemlja dobrote, Gospodnje. Aleluja! Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličemo radujemo se njemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, Marija je stajala vani kod groba i plakala, zaplakana, zaviri u grob i ugleda dva anđela u bijelini kako sjede na mjestu gdje je ležalo tijelo Isusovo, jedan kod glave, drugi kod nogu. Kažu joj oni, ženo, što plačeš? Odgovori im, uzeše Gospodina i ne znam gdje ga staviše. Rekavši to, obazre se i ugleda Isusa gdje stoji, ali nije znala da je to Isus. Kaže Isus, ženo, što plačeš, koga tražiš? Misleći da je to vrtlar, reče mu ona, Gospodine, ako si ga ti odnio, reci mi gdje si ga stavio, ja ću ga uzeti. Kaže Isus, Mario. Ona se okrenu te će mu hebrejski rabuni, što znači učitelju. Kaže joj Isus, ne zadržavaj se sa mnom, jer još ne uziđoh ocu, nego idi i javi mojoj braći. I javi im, uzlazim ocu svom i ocu vašemu, Bogu svom i Bogu vašemu. Ode dakle Marija Magdalena i navijesti učenicima, vidjela sam Gospodina i on mi je to rekao. Riječ Gospodnja. Slava te, Kriste. Na gozbu kralja Jaganca u bijelom ruhu vidimo kroz more prošav crveno vladaru Kristu pjevajmo. O rajska žrtvo istinska, što pako si pokorila, što pretrgla si smrtni vez, molimo, braćo i sestre, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, Gospodine, žrtvu iz Tvoje ruke, na hvalu slavu svojega imena i na korist nama i čitave svoje svetice. Primi, Gospodine, naše prinose, pomozi nam da sačuvamo što smo dobili i postignemo što si pripravio po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama, i duhom Tvojim, gore srca, imamo, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno.
U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasonosno da tebe, gospodine, svako doba, osobito ovo svečanje, slavimo, kad je Krist žrtva naš vazmani jaganjac. On je, naime, pravi jaganjac koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na okrugu zemaljskom kliče zanosnom vazmanom radošću, a i višnje sile i s njima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka: svet, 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 gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime gospodnje, hosana u visini. U istinu sveci, gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodine našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će vas se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali dada učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smirno te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji osušaju nad uskrsnuća i svi koji preminuši u tvojom smilovanju, prevedi i svjetlo svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavredimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom, njezinim zaročnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se moliti: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Je Tvoje kraljestvo i slava. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima: mirom ostavlja, mirom svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir gospodnji bio vazda s vama. Taj mir pružimo u našim srcima jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta.
Evo jaganjca Božijeg, evo ono koje oduzima grijehe svijeta, blago svima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospode, nisam zastavljena, nađeš pod krvom, nego sam reci riječi, ozdravit će duša moja. Pomolimo se. Svemogući Bože, usliši naše molitve, dao si nam savršenu krsnu milost, osposobi nas da zaslužimo vječno blaženstvo s tobom po Kristu gospodinu našemu. Sad slijedi klanjanje po običaju utorkom, kad molimo 13. utoraka svetom Anti, na kraju mi se molimo za svećenička, redovnička zvanja, a sad u ovom trenutku ćemo moliti za naše obitelji, za naše pomorce. Biće nakana, pa ćete vi koji ostanete s nama razmišljati, pjevati, ostani s nama, gospodine. Sad slijedi svet, gospodin s vama. Blagoslovio vas, mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagosivljajmo gospodina. Svet, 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 sveti presvet, Isusu,
Svet, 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 sveti presvet, Isusu oltarskomu, možemo moliti u tišini. Krist je uskrsnuo u ranu zoru. Nakon noći svoje smrti, noći što za nas životom rađa, noći koja pobjeđuje tamu. Za nas je ta noć sveta noć, koja je bila noć najvećeg stradanja, postala je noć najvećega nadanja. Noć kad čovjek ubija utjelovljenoga Boga, postaje noć uskrsnuća novoga i neumrloga života po Bogočovjeku Isusu Kristu. Noć Božje smrti daje čovjeku život, noć u kojoj čovjek zarobljava Boga tamom groba. Postaje noć kojom Bog oslobađa čovjeka za život neba, slušali smo večeras u Evanđelju. Noć u kojoj Božji silazak među ljude završava uzlaskom iz grobnice, postaje noć izlaska na svjetlo dana u život djece Božije. Upravo ta sveta noć je dolazak da on, ono što nije grijeh i zlo, slabost i tama, ne mogu pobijediti ono što jest, a to je oproštenje i milost, Božja snaga i svjetlo. To je riječ Božja. Ostani, Gospode, ostani s nama jer mrači se. Ostani, Gospodine, riječ tvoja jasna često mi zbori, želi me podići, a samoj govor, djela i misli želete mimo ići. Ostani s nama jer večer je, ostani, Gospode, ostani s nama jer vraći se, ostani, Gospodine. Zato molim u tišini. Bijah ne jednom na posljednjoj večeri svoga života. Poput Jude ljubio sam, a zatim izdao i ubio one koji su mu vjerovali i voljeli me. A kadkad, ja sam bio onaj koji je naivno vjerovao, volio, a zatim primio Judin poljubac. Gorčio od ičega jer je bio lažan i došao sam od onoga tko je uvijek bio kraj mene. Vukao sam za sobom križ iz svojih grijeha, zasluženih, nezasluženih patnji. Na trnovitoj stazi svoga života ponekad sam sretao one poznate ljude iz križnog puta, Šimuna Cirenca, Veroniku, on je nosio križ, a ona je dala rubac da Isus otere svoje krvavo lice. Pomozi da s tobom uskrsnem
da pružim zajedništvo onome ko je u pustinji, da poklonim rubac, podignem križ čovjeku koji posrće, učini da nikad više ne pljunem po bratu čovjeku, da mu ne trgam haljine, da ga ne gazim. U ovome trenutku su, cijeli dan slušamo, a ima divnih, lijepih primjera iz našega života, od mladih do starih, pomoći oni koji su najpotrebiji. Tu su naše medicinsko osoblje, liječnici, sestre, volonteri, civilna zaštita, policija, vojska, sve to tu. Sad smo kao jedan narod i Bože daj da ostanemo jedno, kao što si ti u Ocu i Otacu tebi posvećeni Duhom Svetim. Zato ću mi pjevati treću kiticu, Sebe nam daješ, to je uvod. Sebe nam daješ, život nam vraćaš, blaguješ sa nama. Hvala ti, Kriste, za ljubav silnu koja nas vodi kroz svijet. Ostani s nama jer večer je, ostani, Gospode, ostani s nama jer mrači se, ostani, Gospodine. Ovo je drugi dan poslije Uskrsa, ponedjeljak, utorak, uskrsni, vazmena osmina, uskrsni, utorak. Uskrs je prolaz u život, u pobjedu, u povjerenje, u ljudskost koja više nikada ne može prestati. Uskrs je dan koji unosi stravu i nemir u sve neprijatelje čovječanstva. Uskrs je dan čovjeka, to je dan vječne nade, dan nove povijesti, pobjede čovječanstva. Uskrs govori svakom patniku da izdrži svoj veliki petak, veliku subotu, govori ranjeniku da se ne boji jer će dobiti svoje ruke i noge, svoje oči i usta, govori svakome gubitniku radi pravde i slobode da će dobiti svega u izobilju. Zbog Uskrsa nema besmislenih života, nema izgubljenih vremena, ni izgubljenih radosti, nema želja i čežnji koje neće biti ispunjene. Tu pobjedu treba čestitati. Pružimo si ruke, a to u ovom trenutku ne možemo pružiti, ali meni je to zanimljivo vidjeti kako ljudi klanjaju se dubokim poštovanjem, dodiruju se u mislima, rukama, grle svojim srcima jedni druge, pa čak i one koje ne vole, jer Isus je i na križu oprosti im oče jer ne znaju što čine, opraštaš ti svojim neprijateljima, on grli svakog čovjeka. Gledao sam film Ben-Hur, gdje je ona njegova zaručnica učila ga je kako treba i ljubiti svoje neprijatelje, jer Isus je njemu pomogao, Ben-Huru, Judi, i pomogao je, a on iz neke svoje mržnje prema neprijatelju bio je neprijatelj tome čovjeku i rastao se sa mržnjom, ali Bog je učinio da njegova majka i njegova sestra ozdrave i tad je on shvatio da je on na križu molio, oče, ruke tvoje predajem, duh svoj, oprašta svojim neprijateljima. Evo takav je bio taj film. Pružimo si ruke, zaželimo da svaki od nas sretno uđe u Uskrs. To je jedina nada, jedino što nam smijemo jedne drugima pomoći i pjevamo Uskrsnu Isus doista. Uskrsnu Isus doista, urad.
često se na nama vidi uskrsna radost, sreća i osmijeh, kao da nam svakdanje brige uklanjaju tu ljepotu i sjaj. Svjesni smo toga da sve u životu polako prolazi. Vrijeme prolazi, a godine idu. Čitao sam nedavno kako je neki čovjek, negdje mojih godina, 68, ovako je gledao svoje godine iza onoga što je do 68. doživio, to ja tako kao kad sebe gledam, i sad mu kaže glas unutra, ostaje ti vrlo malo godina. Sad ovo što imaš pred sobom, pa učini nešto malo bolje. To je kao, i onda mu priča unutarnji glas, jedan mladić, dječak, imao je slatkiša. I on je uzimao iz svoje kutije uvijek te slatkiše. Bila je tamo velika jedna ta bombonjera, recimo, badijera, kako se to zovu te slatkiši. Ali svaki dan kad je uzimao po jedan, ostala na kraju još manje od polovice. I onda mu glas govori, to si sada brzo pojeo. U par dana vrlo si brzo pojeo. A sad ove koje su ti ostale, jedi polako. I s radošću jedi to što imaš. Tako i mi ove godine što imamo, neka nam to bude pouka, da susrećemo jedni druge s radošću. Dakle, nestaju radost, livade, cvijeće, drveće, zadovoljstva, sreća, teškoća i naš život, ali svjesni smo toga da nas čeka osobno uskrsnuće u Gospodinu za život vječni. Kristovo uskrsnuće je znak njegove slavne pobjede nad smrću koja nas vodi prema vječnom spasenju. Aleluja, danas poklik. Pjevali smo svečano na Veliku subotu, ono tri puta aleluja. Imamo toliko snimljenih pjesama sa prekrasnim riječima aleluja, hvalite Gospodina. Aleluja, danas poklik koji nas najviše odzvanja u našim srcima i ori se crkvom i svijetom. On znači slavite Gospodina. To je poziv da kličemo, da podignemo svoj glas i svoje srce i radosno Boga. Bogu hvalimo, hvalimo ga, što smo smjeli biti ljudi, jer živimo vječno. Što Bog sve nije učinio za tebe, za mene, za cijeli svijet. Stvorio te, otkupio i vodi te u nezamislivu baštinu života koju nikada ne može prestati. Radost koja nema kraja. Ljubav u kojoj ćeš plivati i koju ćeš moći djelima dijeliti svima. Pjevat ćemo Primi nas Kriste. Primi nas Kriste, sinove Oca, tvoja smo braća mi. Premda je večer, tama sve veća, pođimo skupa sa svim. Ostani s nama jer večer je, ostani Gospode. Ostani s nama jer mrači se, ostani Gospodine. Evo jedna mala duža molitva u tišini. Molitva za sve naše obitelji, osobito za one koji su u nevoljama, imaju svoje križeve, patnje, muke. Rekli smo da molimo i za naše liječnike, medicinsko osoblje, one koji su bolesni od koronavirusa
i sve te naše drage ljude za koji se i koji brinu. Svi smo gdje je na prvoj crti bojišnice protiv toga nevidljivog neprijatelja, ali ujedinjeni u molitvi da nas čuva, brani, uskrsli Krist. Evo danas, jutro samo 9 sati, daleka Australija, ali stiže pozdrav, sretan Uskrs. Naš pomorac. Ima ih puno. Oni su zahvalni nama, vama, da mi molimo za njih. Daleko su, ali kad čuju riječ hrvatsku, riječ Božiju, pjesmu našu, ozvanje njihovo srce. Pa evo sada molit ćemo za naše obitelji. Gospodine Bože, izvore života i ljubavi, blagosiljamo te i zahvaljujemo ti što si darom svoga sina posvetio obiteljsko zajedništvo, radujući se dolasku pape ovdje na hrvatsko tlo, od davnina do Ivana Pavla II. Benedikta i Franjo će doći ako Bog da u našu hrvatsku domovinu. Povjeravamo ti roditelje, djecu, djedove, bake, ovo je godina djedova i baka, ima ona molitva za djedova i bake, pa sjetite se, izmolite za naše, evo ja sam među djedovima i bakama, za nas starije ljude, jer oni su velikodušni prema nama, oni vole svoje unuke, zatim sinove, čeri. Molimo te da našim obiteljima dadeš snage za velikodušno prihvaćanje dara života. Obiteljske domove ispuni svojim duhom. Evo u blagoslovu obitelji bili smo, u svakoj kući ima sveta knjiga, Biblija, križ, svijeća, blagoslovljena voda. Posvetite svoju obitelj, svoju djecu, moleći svete molitve. Da bude mjesta i molitve kršćanske kreposti, uzemnog poštivanja, nesebičnosti opraštanja te osjetljivosti za potrebe bližnjih. Sve nas ispuni životnom radošću da te svjedočimo u ljepoti otajstva crkve i da ti po uzoru i zagovoru blažne djevice Marije, svetog Josipa, koji je čuvar Hrvatske države kojemu je posvetio Hrvatski sabor pred 300 i koliko godina Hrvatsku državu da čuva Sveti Josip. Služimo u vjernosti istini zajedno u Kristu koji s tobom i Duhom Svetim živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Pjesma na nebu zora rudi. Na nebu zora rudi, ale Uskrsnuo si, Gospodine Isuse, uskrsnuo si za mene, za nas, za svakog čovjeka, pobjedio si grijeh, mržnju, zlo i tamu svijeta, zato da mi uskrsnemo. Dođi, Gospodine Isuse,
trebamo te. Tvoje uskrsnuće novost je i nada svijeta. Tvoje uskrsnuće stvarnost je bez završetka. Slaveći tvoje uskrsnuće, Isuse, ne slavimo tek minuli događaj, nego tebe i uskrsloga. Slavimo tvoj izlazak iz vremena u novo postojanje. Slavimo svoju budućnost. Pomozi nam da uskrsne naša vjera, naša nada, naša ljubav. Uskrisi u nama novu snagu u ovome zločudnom koronavirusu, da te slijedimo i da te svjedočimo u tajni tvojega vazmenog otajstva, u tajni smrti i uskrsnuća. Pjevamo divno je dakle. Divno je dakle, tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi, stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni, vjera duši čovjekovu, nek spoznanje dobuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo im veličinu, častimo ih dušom svom. Duhu Svetom nek se vinu glas izdikom jednako. Amen. Kruh s neba dao si njima, koji svako slast u sebi ima. Pomolimo se, Bože koji si nam u divnom sakramentu ostavi uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje, da vazav u sebi osjećam plod tvog otkupljenja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen budi Bog, blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek, blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti utješite. Blagoslovljena velika Bogorodica presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip njezin prečisti zaručni.
blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svetima. Kraljice neba. Kraljice neba, raduj se. Kraljice neba, raduj se. Aleluja, aleluja, aleluja. Oh.